Zašto bojkot? Šta dobijamo bojkotom? Bojkotom se ništa ne rešava. Ko zagovara bojkot radi za Vučića. Izađite i glasajte za manje zlo. Izađite na izbore i bacite kotku, ako ne znate za koga da glasate. Evo, naveo sam neka pitanja i neke tvrdnje koje su dominante u ovim predizbornim prevara sluđenih birača od strane svih političkih stranaka koje izlaze na izbore i koje se bore da se zadrži postojeći totalitarni politički sistem lažne predstavničke demokratije u raspadanju. Ako ste pažljivo pročitali moj prošli tekst Krug zla, gdje sam naveo zašto ne treba da izađemo na te lažne, nameštene i izrežirane izbore, gdje sam objasnio koji je cilj tih prevremenih i iznuđenih od naših okupatora izbora, gdje sam pokazao da su izbori neustavni, nezakoniti i nelegitimni, nisu ni slobodni, ni demokratski i ni pošteni, onda mi je ostalo danas, najavio sam u završnici teksta, da objasnim značaj bojkota. Ostalo mi je još, pred same te lažne izbore, da vas uverim argumentima da ne treba da izađete na takve nameštene izbore koje organizuje američki okupacioni namestnik. Bojkot je test inteligencije. Kao i prestojeći decimbarski izbori u Srbiji, interesantno je da nerazvijeni deo sveta i donji slojevi društva, koji se tretiraju od strane malograđanera da su neobrazovani i glupi, nisu naseli na tu masovnu prevaru i odbili su da se vakcinišu. Drevnim instiktom su nanjušili prevaru. Ostaje nam, posle svega što smo saznali, da postavimo pravo pitanje vi koje neobrazovan i glup i bojkot nameštenih izbora je odbrana ljudskog dostojanstva, razuma i prava na slobodan izbor. Bojkotom odbijate da učestvujete u kriminalnom i zločinačkom aktu protiv izdaje i prodaje države i naroda. Nećete da budete saučesnici u zločinu. Nećete da učestvujete u zaveri protiv sobstvenog naroda nećete da vas neko pravi budalama i da vas uvlači u veleizdaju države. Odbijate da date legitimitet jednom kriminalnom i totalitarnom sistemu. Odbijate da dobrovoljno prihvatite okupaciju. Bojkotom pokazujemo da razmišljamo svojom glavom i da tražimo da se izvrše suštinske i sistemske promjene u propalom i nakaradnom političkom i ekonomskom sistemu. Da li ste čuli nekoga na političkoj sceni da priča ili da se zalaže za promjenu političkog i ekonomskog sistema? Niste. Nećete ni da čujete. Njihov osnovni zadatak zbog čega dobijaju novac i privilegije u društvu, zbog čega i učestvuju na lažnim izborima. Sastoji se u očuvanju postojećeg totalitarnog sistema. Ostaje gvozdeni zakon oligarhije. Kurta i Murta se više ne menjaju. Kurta i Murta su dobili saglasnost američkog namestnika da zajedno vladaju i da konačno potpuno unište državu i narod. Vi samo treba da izađete na njihove izbore i da tako potvrdite legitimitet ove prevare. Objasnio sam već nekoliko puta, ali sad opet ponavljam, jer ponavljanje je neophodno za buđenje naroda da šizofrenog uzurpatora uopšte ne zanima za koga ćete vi da glasate oni već imaju dovoljno ukradenih glasova za svoju pobedu. Njima vaši glasovi uopšte nisu potrebni. Važno im je samo da izađete na izbore i da tako svojim izlaskom potvrdite da je sve legalno i legitimno. To u političkom ološu vlasti i opozicije treba jer oni prihvataju svaku odluku američkog namestnika koji odlučuje ko će da uđe u skupštinu i da bude koristani dio za veleizdaju Srbije. Fotografija sa večere prozapadne opozicije sa američkim ambasadorom, gdje su vodeći opozicionari zadivljeni. Ozareni, nasmejani i presrećni što se nalaze u tako moćnom društvu, nikoga razumnog ne bi iznenadila, jer znamo kakve sve bitange i nitkovi čine tu grupaciju, da večera nije održana kod američkog ambasadora u Zagrebu. Nije dakle dovoljna samo podrška američkog ambasadora u Beogradu, nego mora da se dobije i podrška američkog ambasadora u Zagrebu, koji je, pretpostavljam, nadređen ovom zajapurenom blentonji u Beogradu. Morate zaista da budete politička skotina, protuva Hoštapler, bednik i gnida da otputujete u Zagreb, da srnete na tu judinu večeru i da pristanete da se nasmijani i ozareni fotografišete baš u inat tom primitivnom porobljenom, krezubom i glupom narodu kojim hoćete da vladate. Izlaskom na ovakve izbore vi, gospodo drugovi, dobrovoljno prihvatate i priznajete okupaciju. Bojkot je vaš otklon od te izdaje. Bojkot je vaša pobuna protiv okupacije. Bojkot je vaše nepristajanje da vas prave budalama. Bojkot je naš jedini način da se odupremo prevari i izdaji, koje su posljedice bojkota. Razmotrimo dva moguća scenarija. Pretpostavimo da u ovim nemogućim uslovima potpune cenzure medija i izdaje intelektualaca, batinaškog nasilja i potkupljivanja birača od strane uzurpatora, naš bojkot ipak uspe. Recimo, građani se oslobode straha i shvate, sami od sebe, sve što sam u ova dva teksta napisao, pa odluče, čuvajući svoje ljudsko dostojanstvo, da ne izađu na lažne izbore. Tako 6.0 građana bojkotuje cirkus izbore. Šta se time dobija? Vlast i opozicija će proglasiti da su izbori uspeli, mada su dobili politički nokaut koji ih je bacio na pod i izbore učinio nelegitimnim. Nedemokratski i štetni zakon može da izađe uzurpator i njegova familija na izbore, dozvoljava im da se prave blesavi. Da proglase veliku pobjedu i da odmah počinu da formiraju veleizdajničku skupštinu i Vladu uz veliku podršku posramljenih komesara EU i američkog namjesnika iz Zagreba. Svi oni omalovažavaju izbornu volju građana i vrše političko nasilje, kako kriminalna vlast, tako i ostrašćena opozicija, praveći se da se ništa važno nije dogodilo i da Srbija ne sme da stane na putu veleizdaje. Sljedećeg dana, posle izbornog poraza vlasti i opozicije, mora da počne organizovanje građana za odbranu njihove političke volje. U organizovanju građana učestvuju svi oni koji nisu učestvovali na lažnim izborima. Tako u jednom danu imamo izvršenu lustraciju. Toliko potrebna lustracija je izvršena prirodnim putem i svi politički akteri koji su bili na lažnim izborima, moraju da budu bačeni na smetište istorije. Prethodno, naravno, moraju da budu pohapšeni, sudski procesuirani i da im se zakonski oduzme oteti kapital od države i građana. Političko organizovanje građana, koji nisu izašli na izbore i koji su demokratska većina za nove promjene u društvu, mora da se izvrši za nekoliko dana, što je apsolutno moguće jer su građani postali svesni da su političke stranke vlasti i opozicije velika prevara. Cilj političkog organizovanja građana mora da bude izlazak na ulice i mirno demonstriranje da se odbrani njihova izborna politička volja. Svi koji nisu izašli na izbore masovno izlaze na ulice i postavljaju ultimatum vlasti i opoziciji stotine hiljada ljudi na ulicama daje rok od 4-8 sati uzurpatoru da se ispuni jedini zahtjev je smena vlasti i opozicije i uvođenje prelazne vlade stručnjaka na godinu dana, koja će da pripremi prve slobodne i poštene izbore u Srbiji. Nakon isteka ultimatuma organizuje se generalni štrajk. Cilj generalnog štarika je da čitava Srbija stane do ispunjenja ultimatuma građani ne napuštaju ulice i organizuju se slobodne tribine gdje mogu da govore svi koji su zabranjeni. Gdje mogu da govore svi koji imaju nove političke ideje i rješenja, gdje se organizuju narodne kuhinje, koncerti i pozorišne predstave do ispunjenja ultimatuma. Istovremeno, na aplikaciji Direktna demokratija v prelazna vlada stručnjaka organizuje se glasanje za sve državljane iz zemlje i rasejanja, koji biraju 5.5.0 stručnjaka za novu vladu. Svi stručnjaci dostavljaju svoju radnu biografiju na osnovu koje se biraju najbolji za prelaznu vladu. Posle nekoliko dana generalni štrajk će primorati i vlast i opoziciju da prihvate uspostavljanje ustavotvorne skupštine i prelazne vlade stručnjaka. O njenom radu i programu sam sve napisao posljednju deceniju Imamo ljude i imamo rješenja za spas Srbije potrebna je samo kritična masa građana na ulicama koji će da odbrane svoje većinsko iskazano demokratsko pravo. Drugi scenario koji je verovatniji jer je manipulacija, korupcija i nasilje ogromno, strah i birača još veći, izdaja opozicije i intelektualaca biblijska, podrazumeva da režim namesti da je izašla na izbore, recimo, 5 građana i da je uzurpator ubedljivo pobedio. Uzurpator tako dobija lažni legitimitet i počinje veleizdajnički proces priznanja Kosova i uvođenja sankcija Rusiji. Sve to mora da se obavi do leta sljedeće godine. Međutim, smatram da postoji politički kapacitet da se sve to spreči i da se sruši velizdajnički režim. Dva su faktora presudna da se to ostvari u unutrašnji i spoljni. Unutrašnji faktori su svađa uzurpatora i prozapadne opozicije oko formiranja vlade. Gubljenje vremena na koalicionim dogovorima i pregovorima, kolaps financija, galopirajuća inflacija, poljuljan kurs dinara, sve više štrajkova nezadovoljnih građana, rast socijalne bede i pad životnog standarda sve većeg broja građanja, rast kriminala i nasilja u okupiranom društvu. Spoljni faktori su sve veći sukobi u sad oko predsjedničkih kandidata, kolaps financija, dedolarizacija, inflacija, recesija, pad dolara, financijski slom EU, pad ekonomije, rast nezaposlenosti, rast kriminala, migrantska kriza. Socijalni neredi na ulicama, bankrot pojedinih EU članica, izlazak nekih država iz EU, raspad EU, pobjeda suverenista i nacionalista u Europi, pobjeda Rusije u Ukrajini. Izlazak Rusije na Dunavi i Međunarodna mirovna konferencija velikih sila o podeli Balkana. Pretpostavimo da u ovim nemogućim uslovima potpune cenzure medija i izdaje intelektualaca, batinaškog nasilja i potkupljivanja birača od strane uzurpatora naš bojkot ipak uspe. Recimo, građani se oslobode straha i shvate, sami od sebe, sve što sam u ova dva teksta napisao, pa odluče, čuvajući svoje ljudsko dostojanstvo, da ne izađu na lažne izbore. Tako 6.0 građana bojkotuje cirkus izbore. Šta se time dobija? Vlast i opozicija će proglasiti da su izbori uspeli, mada su dobili politički nokaut, koji ih je bacio na pod i izbore učinio nelegitimnim. Nedemokratski i štetni zakon može da izađe uzurpator i njegova familija na izbore, dozvoljava im da se prave blesavi da proglase veliku pobedu i da odmah počinu da formiraju veleizdajničku skupštinu i vladu uz veliku podršku posramljenih komesara EU i američkog namjesnika iz Zagreba. Svi oni omalovažavaju izbornu volju građana i vrše političko nasilje, kako kriminalna vlast, tako i ostrašćena opozicija, praveći se da se ništa važno nije dogodilo i da Srbija ne sme da stane na putu veleizdaje. Sljedećeg dana, posle izbornog poraza vlasti i opozicije, mora da počne organizovanje građana za odbranu njihove političke volje. U organizovanju građana učestvuju svi oni koji nisu učestvovali na lažnim izborima. Tako u jednom danu imamo izvršenu lustraciju. Toliko potrebna lustracija je izvršena prirodnim putem i svi politički akteri koji su bili na lažnim izborima moraju da budu bačeni na smetište istorije. Prethodno, naravno, moraju da budu pohapšeni, sudski procesuirani i da im se zakonski oduzme oteti kapital od države i građana. Političko organizovanje građana koji nisu izašli na izbore i koji su demokratska većina za nove promjene u društvu mora da se izvrši za nekoliko dana, što je apsolutno moguće jer su građani postali svesni da su političke stranke vlasti i opozicije velika prevara. Cilj političkog organizovanja građana mora da bude izlazak na ulice i mirno demonstriranje da se odbrani njihova izborna politička volja. Svi koji nisu izašli na izbore masovno izlaze na ulice i postavljaju ultimatum vlasti i opoziciji. Stotine hiljada ljudi na ulicama daje rok od 4-8 sati uzurpatoru da se ispuni jedini zahtjev je smena vlasti i opozicije i uvođenje prelazne vlade stručnjaka na godinu dana, koja će da pripremi prve slobodne i poštene izbore u Srbiji. Nakon isteka ultimatuma organizuje se generalni štrajk. Cilj generalnog štarika je da čitava Srbija stane do ispunjenja ultimatuma. Građani ne napuštaju ulice i organizuju se slobodne tribine gdje mogu da govore svi koji su zabranjeni. Gdje mogu da govore svi koji imaju nove političke ideje i rješenja, gdje se organizuju narodne kuhinje, koncerti i pozorišne predstave do ispunjenja ultimatuma. Istovremeno, na aplikaciji Direktna demokratija v prelazna vlada stručnjaka organizuje se glasanje za sve državljane iz zemlje i rasejanja, koji biraju 5.5.0 stručnjaka za novu vladu. Svi stručnjaci dostavljaju svoju radnu biografiju na osnovu koje se biraju najbolji za prelaznu vladu. Posle nekoliko dana generalni štrajk će primorati i vlast i opoziciju da prihvate uspostavljanje Ustavotvorne skupštine i prelazne vlade stručnjaka. O njenom radu i programu sam sve napisao poslednju deceniju Imamo ljude i imamo rješenja za spas Srbije potrebna je samo kritična masa građana na ulicama koji će da odbrane svoje većinsko iskazano demokratsko pravo. Drugi scenario koji je verovatniji jer je manipulacija, korupcija i nasilje ogromno strahu ucenjenih birača još veći, izdaja opozicije i intelektualaca biblijska, podrazumeva da režim namesti da je izašlo na izbore, recimo, 5-5 građana i da je uzurpator ubedljivo pobedio. Uzurpator tako dobija lažni legitimitet i počinje veleizdajnički proces priznanja Kosova i uvođenja sankcija Rusiji. Sve to mora da se obavi do leta sljedeće godine. Međutim, smatram da postoji politički kapacitet da se sve to spreči i da se sruši veleizdajnički režim. Dva su faktora presudna da se to ostvari u unutrašnji i spoljni. Unutrašnji faktori su svađa uzurpatora i prozapadne opozicije oko formiranja vlade. Gubljenje vremena na koalicionim dogovorima i pregovorima, kolaps financija, galopirajuća inflacija, poljuljan kurs dinara, sve više štrajkova nezadovoljnih građana, rast socijalne bede i pad životnog standarda sve većeg broja građanja, rast kriminala i nasilja u okupiranom društvu. Spoljni faktori su sve veći sukobi u sad oko predsjedničkih kandidata, kolaps financija, dedolarizacija, inflacija, recesija, pad dolara, financijski slom EU, pad ekonomije, rast nezaposlenosti, rast kriminala, migrantska kriza. Socijalni neredi na ulicama, bankrot pojedinih EU članica, izlazak nekih država iz EU, raspad EU, pobjeda suverenista i nacionalista u Europi, pobjeda Rusije u Ukrajini. Izlazak Rusije na Dunavi i Međunarodna mirovna konferencija velikih sila o podeli Balkana. Objasnio sam već nekoliko puta, ali sad opet ponavljam, jer ponavljanje je neophodno za buđenje naroda, da šizofrenog uzurpatora uopšte ne zanima za koga ćete vi da glasate. Oni već imaju dovoljno ukradenih glasova za svoju pobedu. Njima vaši glasovi uopšte nisu potrebni. Važno im je samo da izađete na izbore i da tako, svojim izlaskom, potvrdite da je sve legalno i legitimno. Tu političkom ološu vlasti i opozicije treba, jer oni prihvataju svaku odluku američkog namestnika, koji odlučuje ko će da uđe u skupštinu i da bude koristan i dio za veleizdaju Srbije. Fotografija sa večere prozapadne opozicije sa američkim ambasadorom, gdje su vodeći opozicionari zadivljeni, ozareni, nasmejani i presrećni što se nalaze u tako moćnom društvu, nikoga razumnog ne bi iznenadila, jer znamo kakve sve bitange i nitkovi čine tu grupaciju, da večera nije održana kod američkog ambasadora u Zagrebu. Nije, dakle, dovoljna samo podrška američkog ambasadora u Beogradu, nego mora da se dobije i podrška američkog ambasadora u Zagrebu, koji je, pretpostavljam, nadređen ovom zajapurenom blentonji u Beogradu morate zaista da budete politička skotina, protuva hoštapler, bednik i gnida da otputujete u Zagreb, da srnete na tu judinu večeru i da pristanete da se nasmijani i ozareni fotografišete baš u inat tom primitivnom porobljenom, krezubom i glupom narodu. Kojim hoćete da vladate? Izlaskom na ovakve izbore vi, gospodo drugovi, dobrovoljno prihvatate i priznajete okupaciju. Bojkot je vaš otklon od te izdaje. Bojkot je vaša pobuna protiv okupacije. Bojkot je vaše nepristajanje da vas prave budalama. Bojkot je naš jedini način da se odupremo prevari i izdaji. Koje su posljedice bojkota? Razmotrimo dva moguća scenarija. Cilj političkog organizovanja građana mora da bude izlazak na ulice i mirno demonstriranje da se odbrani njihova izborna politička volja. Svi koji nisu izašli na izbore masovno izlaze na ulice i postavljaju ultimatum vlasti i opoziciji. Stotine hiljada ljudi na ulicama daje rok od 4-8 sati uzurpatoru da se ispuni jedini zahtjev je smena vlasti i opozicije i uvođenje prelazne vlade stručnjaka na godinu dana, koja će da pripremi prve slobodne i poštene izbore u Srbiji. Nakon isteka ultimatuma organizuje se generalni štrajk, Cilj generalnog štarika je da čitava Srbija stane do ispunjenja ultimatuma. Građani ne napuštaju ulice i organizuju se slobodne tribine gdje mogu da govore svi koji su zabranjeni. Gdje mogu da govore svi koji imaju nove političke ideje i rešenja, gdje se organizuju narodne kuhinje, koncerti i pozorišne predstave do ispunjenja ultimatuma. Istovremeno, na aplikaciji Direktna demokratija v prelazna vlada stručnjaka organizuje se glasanje za sve državljane iz zemlje i rasejanja, koji biraju 550 stručnjaka za novu vladu. Svi stručnjaci dostavljaju svoju radnu biografiju na osnovu koje se biraju najbolji za prelaznu vladu. Posle nekoliko dana generalni štrajk će primorati i vlast i opoziciju da prihvate uspostavljanje ustavotvorne skupštine i prelazne vlade stručnjaka o njenom radu i programu sam sve napisao posljednju deceniju. Imamo ljude i imamo rješenja za spas Srbije. Potrebna je samo kritična masa građana na ulicama koji će da odbrane svoje većinsko iskazano demokratsko pravo. Drugi scenario, koji je verovatniji jer je manipulacija, korupcija i nasilje ogromno, strahu cenjenih birača još veći, izdaja opozicije i intelektualaca biblijska, podrazumeva da režim namesti da je izašlo na izbore, recimo, pet, pet građana i da je uzurpator ubedljivo pobedio. Uzurpator tako dobija lažni legitimitet i počinje veleizdajnički proces priznanja Kosova i uvođenja sankcija Rusiji sve to mora da se obavi do leta sljedeće godine. Međutim, smatram da postoji politički kapacitet da se sve to spreči i da se sruši velizdajnički režim. Dva su faktora presudna da se to ostvari u unutrašnji i Unutrašnji faktori su svađa uzurpatora i prozapadne opozicije oko formiranja vlade, gubljenje vremena na koalicionim dogovorima i pregovorima, kolaps financija, galopirajuća inflacija, poljuljan kurs dinara, sve više štrajkova nezadovoljnih građana, rast socijalne bede i pad životnog standarda sve većeg broja građana, rast kriminala i nasilja u okupiranom društvu Spoljni faktori su sve veći sukobi u sad oko predsjedničkih kandidata, kolaps financija, dedolarizacija, inflacija, recesija, pad dolara, financijski slom EU, pad ekonomije, rast nezaposlenosti, rast kriminala, migrantska kriza. Socijalni neredi na ulicama, bankrot pojedinih EU članica, izlazak nekih država iz EU, raspad EU, pobjeda suverenista i nacionalista u Europi, pobjeda Rusije u Ukrajini. Izlazak Rusije na Dunavi i Međunarodna mirovna konferencija velikih sila o podeli Balkana. Objasnio sam već nekoliko puta, ali sad opet ponavljam, jer ponavljanje je neophodno za buđenje naroda, da šizofrenog uzurpatora uopšte ne zanima za koga ćete vi da glasate. Oni već imaju dovoljno ukradenih glasova za svoju pobedu. Njima vaši glasovi uopšte nisu potrebni. Važno im je samo da izađete na izbore i da tako, svojim izlaskom, potvrdite da je sve legalno i legitimno. Tu političkom ološu vlasti i opozicije treba, jer oni prihvataju svaku odluku američkog namestnika, koji odlučuje ko će da uđe u Skupštinu i da bude koristan i dio za izdaju Srbije. Fotografija sa večere prozapadne opozicije sa američkim ambasadorom, gdje su vodeći opozicionari zadivljeni ozareni, nasmijani i presrećni što se nalaze u tako moćnom društvu, nikoga razumnog ne bi iznenadila, jer znamo kakve sve bitanje i nitkovi čine tu grupaciju, da večera nije održana kod američkog ambasadora u Zagrebu. Nije, dakle, dovoljna samo podrška američkog ambasadora u Beogradu, nego mora da se dobije i podrška američkog ambasadora u Zagrebu, koji je, pretpostavljam, nadređen ovom zajapurenom blentonji u Beogradu morate zaista da budete politička skotina, protuva hoštapler, bednik i gnida da otputujete u Zagreb, da srnete na tu judinu večeru i da pristanete da se nasmijani i ozareni fotografišete baš u inat tom primitivnom porobljenom, krezubom i glupom narodu. Kojim hoćete da vladate? Izlaskom na ovakve izbore vi, gospodo drugovi, dobrovoljno prihvatate i priznajete okupaciju. Bojkot je vaš otklon od te izdaje. Bojkot je vaša pobuna protiv okupacije. Bojkot je vaše nepristajanje da vas prave budalama. Bojkot je naš jedini način da se odupremo prevari i izdaji, koje su posljedice bojkota. Razmotrimo dva moguća scenarija. Pretpostavimo da u ovim nemogućim uslovima potpune cenzure medija i izdaje intelektualaca, batinaškog nasilja i potkupljivanja birača od strane uzurpatora, naš bojkot ipak uspe. Recimo, građani se oslobode straha i shvate, sami od sebe, sve što sam u ova dva teksta napisao, pa odluče, čuvajući svoje ljudsko dostojanstvo, da ne izađu na lažne izbore. Tako 6.0 građana bojkotuje cirkus izbore. Šta se time dobija? Vlast i opozicija će proglasiti da su izbori uspeli, mada su dobili politički nokaut, koji ih je bacio na pod i izbore učinio nelegitimnim. Nedemokratski i štetni zakon može da izađe uzurpatori i njegova familija na izbore, dozvoljava im da se prave blesavi. Da proglase veliku pobjedu i da odmah počinu da formiraju veleizdajničku skupštinu i Vladu uz veliku podršku posramljenih komesara EU i američkog namjesnika iz Zagreba. Svi oni omalovažavaju izbornu volju građana i vrše političko nasilje, kako kriminalna vlast, tako i ostrašćena opozicija, praveći se da se ništa važno nije dogodilo i da Srbija ne sme da stane na putu veleizdaje. izdaje. Sljedećeg dana, posle izbornog poraza vlasti i opozicije, mora da počne organizovanje građana za odbranu njihove političke volje. U organizovanju građana učestvuju svi oni koji nisu učestvovali na lažnim izborima tako u jednom danu imamo izvršenu lustraciju. Toliko potrebna lustracija je izvršena prirodnim putem i svi politički akteri, koji su bili na lažnim izborima, moraju da budu bačeni na smetište istorije. Prethodno, naravno, moraju da budu pohapšeni, sudski procesuirani i da im se zakonski oduzme oteti kapital od države i građana političko organizovanje građana koji nisu izašli na izbore i koji su demokratska većina za nove promjene u društvu mora da se izvrši za nekoliko dana, što je apsolutno moguće. Jer su građani postali svesni da su političke stranke vlasti i opozicije velika prevara. Drugi scenario koji je verovatniji jer je manipulacija, korupcija i nasilje ogromno, strahu cenjenih birača još veći, izdaja opozicije i intelektualaca biblijska, podrazumeva da režim namesti da je izašla na izbore recimo 5-5 građana i da je uzurpator ubedljivo pobedio. Uzurpator tako dobija lažni legitimitet i počinje veleizdajnički proces priznanja Kosova i uvođenja sankcija Rusiji. Sve to mora da se obavi do leta sljedeće godine. Međutim, smatram da postoji politički kapacitet da se sve to spreči i da se sruši velizdajnički režim dva su faktora presudna da se to ostvari u unutrašnji i spoljni. Unutrašnji faktori su svađa uzurpatora i prozapadne opozicije oko formiranja vlade. Gubljenje vremena na koalicionim dogovorima i pregovorima, kolaps financija, galopirajuća inflacija, poljuljan kurs dinara, sve više štrajkova nezadovoljnih građana, rast socijalne bede i pad životnog standarda sve većeg broja građanja, rast kriminala i nasilja u okupiranom društvu. Spojni faktori su sve veći sukobi u sad oko predsjedničkih kandidata, kolaps financija, dedolarizacija, inflacija, recesija, pad dolara, financijski slom EU, pad ekonomije, rast nezaposlenosti, rast kriminala, migrantska kriza. Socijalni neredi na ulicama, bankrot pojedinih EU članica, izlazak nekih država iz EU, raspad EU, pobjeda suverenista i nacionalista u Europi, pobjeda Rusije u Ukrajini. Izlazak Rusije na Dunav i Međunarodna mirovna konferencija velikih sila o podeli Balkana. Objasnio sam već nekoliko puta, ali sad opet ponavljam, jer ponavljanje je neophodno za buđenje naroda, da šizofrenog uzurpatora uopšte ne zanima za koga ćete vi da glasate. Oni već imaju dovoljno ukradenih glasova za svoju pobedu. Njima vaši glasovi uopšte nisu potrebni. Važno im je samo da izađete na izbore i da tako, svojim izlaskom, potvrdite da je sve legalno i legitimno. To u političkom ološu vlasti i opozicije treba, jer oni prihvataju svaku odluku američkog namestnika, koji odlučuje ko će da uđe u skupštinu i da bude koristan i dio za izdaju Srbije. Fotografija sa večere prozapadne opozicije sa američkim ambasadorom, gdje su vodeći opozicionari zadivljeni, ozareni, nasmijani i presrećni što se nalaze u tako moćnom društvu, nikoga razumnog ne bi iznenadila, jer znamo kakve sve bitanje i nitkovi čine tu grupaciju, da večera nije održana kod američkog ambasadora u Zagrebu. Nije, dakle, dovoljna samo podrška američkog ambasadora u Beogradu, nego mora da se dobije i podrška američkog ambasadora u Zagrebu, koji je, pretpostavljam, nadređen ovom zajapurenom blentonji u Beogradu morate zaista da budete politička skotina, protuva hoštapler, bednik i gnida da otputujete u Zagreb, da srnete na tu judinu večeru i da pristanete da se nasmijani i ozareni fotografišete baš u nad tom primitivnom porobljenom, krezubom i glupom narodu. Kojim hoćete da vladate? Izlaskom na ovakve izbore vi, gospodo drugovi, dobrovoljno prihvatate i priznajete okupaciju. Bojkot je vaš otklon od te izdaje. Bojkot je vaša pobuna protiv okupacije. Bojkot je vaše nepristajanje da vas prave budalama. Bojkot je naš jedini način da se odupremo prevari i izdaji. koje su posljedice bojkota. Razmotrimo dva moguća scenarija. Pretpostavimo da u ovim nemogućim uslovima potpune cenzure medija i izdaje intelektualaca, batinaškog nasilja i potkupljivanja birača od strane uzurpatora, naš bojkot ipak uspe. Recimo, građani se oslobode straha i shvate sami od sebe sve što sam u ova dva teksta napisao, pa odluče čuvajući svoje ljudsko dostojanstvo da ne izađu na lažne izbore. Tako 60 građana bojkotuje cirkus izbore. Šta se time dobija? Vlast i opozicija će proglasiti da su izbori uspeli, mada su dobili politički nokaut koji ih je bacio na pod izbore učinio nelegitimnim. Nedemokratski i štetni zakon može da izađe uzurpatori i njegova familija na izbore, dozvoljava im da se prave blesavi. Da proglase veliku pobedu i da odmah počinu da formiraju veleizdajničku skupštinu i vladu uz veliku podršku posramljenih komesara EU i američkog namestnika iz Zagreba. Svi oni omalovažavaju izbornu volju građana i vrše političko nasilje, kako kriminalna vlast, tako i ostrašćena opozicija, praveći se da se ništa važno nije dogodilo i da Srbija ne sme da stane na putu vele izdaje. Sljedećeg dana, posle izbornog poraza vlasti i opozicije, mora da počne organizovanje građana za odbranu njihove političke volje. U organizovanju građana učestvuju svi oni koji nisu učestvovali na lažnim izborima tako u jednom danu imamo izvršenu lustraciju. Toliko potrebna lustracija je izvršena prirodnim putem i svi politički akteri, koji su bili na lažnim izborima, moraju da budu bačeni na smetište istorije. Prethodno, naravno, moraju da budu pohapšeni, sudski procesuirani i da im se zakonski oduzme oteti kapital od države i građana. Političko organizovanje građana koji nisu izašli na izbore i koji su demokratska većina za nove promjene u društvu mora da se izvrši za nekoliko dana, što je apsolutno moguće, jer su građani postali svesni da su političke stranke vlasti i opozicije velika prevara. Cilj političkog organizovanja građana mora da bude izlazak na ulice i mirno demonstriranje da se odbrani njihova izborna politička volja. Svi koji nisu izašli na izbore masovno izlaze na ulice i postavljaju ultimatum vlasti i opoziciji. Stotine hiljada ljudi na ulicama daje rok od četiri osam sati uzurpatoru da se ispuni jedini zahtjev smena vlasti i opozicije i uvođenje prelazne vlade stručnjaka na godinu dana koja će da pripremi prve slobodne i poštene izbore u Srbiji. Nakon isteka ultimatuma organizuje se generalni štrajk. Cilj generalnog štarika je da čitava Srbija stane do ispunjenja ultimatuma. Građani ne napuštaju ulice i organizuju se slobodne tribine gdje mogu da govore svi koji su zabranjeni, gdje mogu da govore svi koji imaju nove političke ideje i rješenja, gdje se organizuju narodne kuhinje, koncerti i pozorišne predstave do ispunjenja ultimatuma. Istovremeno, na aplikaciji Direktna demokratija v prelazna vlada stručnjaka organizuje se glasanje za sve državljane iz zemlje i rasejanja, koji biraju 550 stručnjaka za novu vladu. Svi stručnjaci dostavljaju svoju radnu biografiju na osnovu koje se biraju najbolji za prelaznu vladu. Posle nekoliko dana generalni štrajk će primorati i vlast i opoziciju da prihvate uspostavljanje ustavotvorne skupštine i prelazne vlade stručnjaka. O njenom radu i programu sam sve napisao posljednju deceniju. Imamo ljude i imamo rješenja za spas Srbije. Potrebna je samo kritična masa građana na ulicama koji će da odbrane svoje većinsko iskazano demokratsko pravo. Presudno će biti za promene u Europi koja će se osloboditi američkog nadzora, pobjeda Rusije u Ukrajini. Spoljni faktori nam, dakle, svi idu na ruku i zbog toga moramo da smenimo vlast i opoziciju, jer oni ne razumeju šta se u svetu događa i dalje veruju u propale evropske vrednosti i političku moć bankrotirane Amerike. Ne treba nam ničija pomoć da se oslobodimo političkog ološa vlasti i korumpirane opozicije. Moramo sami da osvojimo slobodu. Svako ko nam bude ponudio da će nas on osloboditi, tu je velika prevara oni koji nam donose i poklanjaju slobodu su naši novi gospodari nećemo gospodare hoćemo da povratimo izgubljenu nezavisnost i da sami upravljamo našom državom moramo da uspemo jer branimo budućnost našeg pokolenja ne smemo da izneverimo naše hrabre pretke koji su ginuli za našu slobodu ne smemo da izdamo naše potomke jer oni nisu krivi što smo bili kukavice i mekušci kako da počnemo. Ako 45% građana nije izašlo na izbore, iako je od toga 35% probuđenih i svesnih građana koji nisu htjeli da učestvuju u izbornoj prevari i nisu htjeli da budu saučesnici u veleizdaji. Onda je to ozbiljna politička snaga koja traži da se organizuje, poveže i da dela. Nakon lažnih izbora sve maske su pale lažni izbori su čistilište koje će izbrisati iz političkog života sve one koji su izašli na nameštene izbore. Otvoren je politički prostor da se odmah organizujemo i da napravimo moćnu političku grupaciju koja neće biti politička stranka, koja neće imati nikakve lidere i vođe, koja će biti noslilac nove političke ideje direktne demokratije i prelazne vlade stručnjaka. Naš cilj mora da bude o oslobađanje od okupacije. Slobodu mogu da nam donesu samo novi ljudi. Stručni, pošteni, radni i požrtvovani rodoljubi koji su sposobni da spase Srbiju od dalje propasti. Ljudi koji nikada nisu bili u profesionalnoj politici, koji nisu zaraženi političkim slepilom, sujetom, pohlepom i ludilom. Mi imamo takve ljude. Oni su se povukli jer neće da se uprljaju u političkom svincu kada napravimo novu političku platformu za sistemske promjene u Srbiji, ti ljudi će konkurisati da učestvuju u organizovanoj i sistemskoj promjeni politike u Srbiji. Politička platforma će da omogući građanima da direktno, preko aplikacije koja koristi blockchain tehnologiju, glasaju za najbolje naše stručnjake iz zemlje i rasejanja. Platforma nam omogućava da dobijemo najbolje stručnjake za prelaznu vladu stručnjaka. Treba nam 550 top menadžera stručnjaka sa velikim radnim iskustvom, koji će zajedno sa 1000 mladih stručnjaka od 25 do 40 godina da bude podrška brzim sistemskim promjenama u društvu. Cilj nam je duhovni i ekonomski preobražaj Srbije. Duhovni preobražaj znači da se u društvo vrate moralna načela, da se obnove sve uništene institucije u državi, da se pročiste od prljavog taloga politika, mediji, sanu, univerzitet i spc, da poštenje vrade. Štednja i rodoljublje postanu načela funkcionisanja novog društva. Ekonomski preobražaj znači da za pet godina prosečna plata u Srbiji bude četiri. 0,00 evra i da prosečna penzija bude 2.000 evra, da nema bez kućnika, prosjaka i migranata, da zaposlimo 3.5 miliona građana, da bit bude 50 milijardi evra i da iz sveta vratimo 1. 5 milijun naših sunarodnika, koji su pobegli u svet od pohlepnih i pobesnelih političkih dripaca na vlasti i opoziciji novi politički pokret mora da podigne energiju za mobu, kojom ćemo svi zajedno složno, s puno ljubavi, da izgradimo temelje naše nove Srbije. Sve to možemo i moramo da uradimo. Organizujemo se za mobu. Dobrom organizacijom, upravljanjem i strategijom možemo da ostvarimo sve naše planove. Važno je danas da što više ljudi prihvate bojkot. To je početak spasa Srbije objavio Branko Dragaš